Pa ti si već veliki dečko. Koliko godina imam, pogodite, 4 oblutak me zovu. Toliko novoga svakog dana učim ja, s vama podijeliti to želim. Svijet se sve veći, mijenja svaki dan, s mamom i tatom kad odlazim van. Meni odrastanje ponekad teško je, veselo ipak je više. Oblutak me zovu, oblutak. To sam ja. Jeste li spremni za priču za laku noć? Da vidimo što oblutak radi večeras. Čini se da ide na kampiranje. Našao sam te, djede. Najprije me moraš uloviti. Zdravo, zabavljate se? Pridružite nam se u dvorištu. Dobro, tata. Čiha! Čiha, konjiću! To me podsjeća na vrijeme kad sam tvog tatu vodio na kampiranje dok je bio malen. Kampiranje s mojim tatom. Itekako. Vidjeli smo velikog rakuna, plivali smo na slapovima. Ja bih išao s tobom kampirati. Kampiranje zahtjeva planiranje. Pa, zvuči zabavno. I nije potrebno mnogo planiranja. Imaš li još onaj šator? Jer mislim da znam pravo mjesto. Hej, Kamo si otišao? ovdje sam, djede. Ovaj put ti uđi u šator, a ja ću ga držati. Vidiš li onu motku od traga? Motku. Pokazat ću ti je. Gledaj, djede, kukci. O, još ih je netko spazio. Dođi vidjeti. Djede, vidio sam gnijezdo. U njemu su ptičice. Hajde da postavimo taj šator ili ćemo i mi večera spavati u krošnji. Ne preblizu. Izgledaju savršeno. Ukusno. Izgledaš kao vjeverica. Kampiranje s djedom bit će vraški zabavno. Pogledaj koliko zvijezda, djede. Ej, kasno je. Pripremit ću vreće za spavanje. Djede, kakva su ono svjetla u grmlju? Nisu to svjetla, to su krijesnice. Pokušajmo uhvatiti jednu. Uspio sam, uhvatio sam je. Zaista jesi. Djede, Oblutak se plašio svih tih zvukova. No djed je našao rješenje. Jeste li vi kampisti već budni? Doručak je gotov. Dobro jutro. Kako ste spavali? Je li vam noć bila hladna? O, postalo je prebučno, pa smo odlučili kampirati u kući. ja sam kampirao s djedom. Idući put kad idemo na kampiranje, reći ćemo svim životinjama i pticama da budu tiho.